Veliki pozdrav! Danas ću vam pokazati koje i kako pravilno raditi vježbe za prsa. U prošlim emisijama pričali smo o izboru prave teretane. Ako niste još uvijek odabrali svoju teretanu, ja vam preporučujem Fitness Sport Live. Naravno, prije svakog vježbanja se treba dobro zagrijati, jer povreda kod vježbi za prsa čest. Također, preporučujem za zagrijavanje da radite vratilo 2-3 serije. Nakon što smo završili zagrijavanje, prva vježba za prsa je bench. Prije nego što počnemo sa velikim težinama, uradit ćemo jednu seriju sa samom šipku. Nakon što smo se lijepo zagrijali, možemo dodavati težine. Bitno kod bencha je da bude jednak razmak ruku pri držanju šipke. Postoje dva načina hvata šipke, a to je uski i široki hvat. Oba hvata su pravilna, a na vama je da odlučite kako ćete raditi bench. Ravnomjerno spuštajte dište, to jest da kontrolišete šipku da ne bi došlo do povrijeda. Nakon bencha idemo na propadanje. Kod propadanja je bitno da se što dublje spuštate. Ukoliko vidite da lagano radite propadanje sa svojom kilažom, slobodno dodajte bučica da otežate rad. Treća vježba za prsa jeste potisak na ravnoj klupi. Bitna karakteristika potiska na ravnoj klupi jeste da spuštamo bučice do visine grudi i držati u širini ramena. Također nam je bitno da bučice kontrolišemo da nam ne bi bježale kako se ne bi povrijedili. Posljednja vježba jeste razvlačenje na ravnoj klupi. Razvlačenje ne treba da se radi sa velikim kilažama, jer nam ova vježba služi samo da razvučemo prsa. Toliko ovoga puta, od mene vidimo sutra.